Pravi put je nesumnjivo put gospođe Pusić iz Ankare u Zagreb vladinim avionom za jedan posao koji se na kraju krajeva mogu obaviti i u Zagrebu. Što pokazuje tako ponašanje? Taj pravi put znači bahatost, bacanje novaca poreznih obveznika, nesposobnost i ako hoćete nekultura i nepristojnost. To je taj pravi put. Podsjećam da je od 2009. do 2011. godine jedino predsjednik Republike, predsjednik Vlade i predsjednik Sabora imao pravo koristiti vladin zrakoplov i to se tada poštivalo. Ovako ponašanje gospođe Pusić, objašnjenja zašto je koristila vladin zrakoplov, a mogla putovati jednom linijom za posao ponavljan koji se mogu obaviti i u Zagrebu. Ponašanje Ive Josipovića i Kukuriku koalicije u ovoj fazi kampanje govori o tome da izgubili su kompas, nemaju program i stvaraju atmosferu izvanrednog stanja. A nasuprot svemu tomu imamo kandidatkinju gospođu Kolindu Grabar Kitarović koja nudi mir, koja nudi zajedništvo i koja nudi optimizam. I ako hoćete na kraju krajeva, ne može se biti uspješan predsjednik u neuspješnoj zemlji. Znači Ivo Josipović ne može biti uspješan ako je vlada neuspješna. Hvala lijepa.